Hrvatski demokratski savez Slavonije i Baranje predstavio se i stanovnicima Tenje, a gdje su dočekani s oduševljenjem, jer u protekle 2 godine koliko su i ovdje na vlasti za Tenju je učinjeno mnogo. Mi smo ovdje uvijek imali veliku potporu, kako od 2005. na izborima, ali i potvrđenu potporu na izborima za mjesnu samoupravu 30% glasova Tenjana. Nema razloga ne očekivati i ovaj put veliku potporu upravo ovdje u Tenju, jer u protekle 2,5 godine mislim da smo opravdali očekivanja Tenjana. Dosta je uloženo novaca u Tenje, u komunalnu infrastrukturu, u pastoralni centar, obnovljen je dvorac Adamović, naravno planirani su i brojni drugi projekti koji evo nažalost zbog raspuštanja gradskog vijeća je prekinuto, no prekinuto na ja sam siguran mjesec ili 2 i 25. studenog očekujemo veliki postotak, veliki broj glasača koji će glasovati za HDSSB i omogućiti nam da nastavimo projekte ne samo ovdje u Tenju, nego i projekte planirane za grad Osijek. A što je sve konkretno učinjeno u Tenji najbolje zna čovjek koji je svakodnevno ondje i kome se mještani uvijek mogu obratiti kada im je potrebna pomoć. Napravljeno je 6 dječjih igrališta, 2 rukometna igrališta, zatravljeno je nogometno igralište, spomenik hrvatskim braniteljima Domovinskog rata je napravljena. Napravljena je cesta prema katoličkom groblju, napravljeno je 1000 metara kanalizacije i propusta kroz Tenje. Napravljeno je oko 700 metara tratovara, znači staza. Tenja je dobila novih 67 rasvjetnih tijela i još mnogo toga što će stanovnicima omogućiti kvalitetniji život. No da se pitalo HDSSB, moglo se i mnogo više. No kako je kazao Povreslo, veliki projekti stali su zahvaljujući HDZ-u, zbog koga je srušena gradska vlast. Ipak i to će se promijeniti i to već nakon izbora kada će HDSSB ponovo biti na vlasti i zajedno s mještanima Tenje život u ovom slavonskom mjestu učiniti još boljim. No Tenje će, kako se čulo na skupu, za razliku od želja nekih, ostati dio grada, a ne općina. Moram naglasiti radi onih koji bi željeli da Tenje postane nešto drugo, no međutim neće im uspjeti jer Tenje sigurno će ostati dio grada jer nam je to jako bitno, bitno nam je i radi naših umirovljenika, bitno nam je radi življenja u Tenji. U Tenji su uglavnom građani koji rade u gradu, imamo jedan dio poljoprivrednika za koje se isto skrbimo. Mještanima Tenje obratio se i župan Osječko-baranjski Krešimir Bubalo, rekavši kako su u protekle 2,5 godine uspješno realizirali sve projekte, što je dovoljan argument da 25. ovog mjeseca Tenjani znaju za koga glasovati, za ljude koji rade srcem, obećavaju, ali i realiziraju projekte.